Dragi učenici, dobrodošli na sat islamskog vjeronauka. Naša današnja tema je vrednovanje čovjeka pred Allahom Đerlešanuhu. Kako Allah Đerlešanuhu u Kur'anu naziva čovjeka? Kakav čovjek sve može biti i koja je njegova uloga na zemlji, možete naučiti u našoj današnjoj lekciji. Ja sam Hidajet Hasanović i danas ću biti vaš vjeroučitelj. Dragi učenici islamskog vjeronauka, nakon ovog videa moći ćete opisati čovjeka onako kako ga Allah Đerlešanuhu u Kur'anu opisuje i spominje na 65 mjesta, prepoznati osnovne karakteristike čovjekova bića, opisati čovjekova životna stanja i analizirati njegovu ulogu na zemlji. Čovjek je biće stvoreno od dvije komponente, duhovne i materijalne, duše i tijela. Jednom je vezan za zemlju, odnosno materijalni svijet, a drugom za viši, duhovni svijet. Jedna je privremena i prolazna, a druga je stvorena za vječnost. I jedna i druga komponenta imaju svoje potrebe. Potreba tijela su srazmjerno male i svode se tek na nekoliko stvari, dok su potrebe duše daleko veće i njene mogućnosti su u usporedbi s onim kod tijela iznimno velike. Prodiranje duše u dubine onoga što je Bog Đerlešanuhu stvorio, njeno uzdizanje i približavanje Allahu, tvorcu svega postojećeg, kroz naređene oblike ibadeta u čovjeka unosi ushićenje i otvara mu puteve prema brojnim zadovoljstvima, čini ga sretnim i zadovoljnim, a njegov život smislenim i vrijednim. Čovjekova vrijednost ne dolazi od njegova tijela, koje je više ili manje poput tijela drugih živih bića, iako je stvoreno, kako Kur'an kaže, u najljepšem skladu. Ono što njega uzdiže na drugim stvorenjima na zemlji, ipak je njegova duhovna komponenta, njegova duša, koju Bog Đerlešanuhu u njega udahnjuje 120 dana nakon začeća, odnosno nakon otpočinjanja njegovog fizičkog formiranja. Kada je uzvišeni Allah Đerlešanuhu odlučio stvoriti čovjeka, on drugim bićima nije naredio da tom novom stvorenju izraze poštovanje kada je stvorio i oblikovao njegovo tijelo, već tek onda kada je u njega udahnuo dušu i rekao: ja ću stvoriti čovjeka od ilovače, od blata ustajalog, i kada mu dam lik i u njega udahnem dušu, vi mu se poklonite. Tijelo se njeguje održavanjem higijene, aktivnošću, vježbom i zdravom ishranom, a duša onim što je došlo preko poslanika alejhisselam. I kako god tijelo oboli, kada se na primjer hrani zatrovanom hranom ili se uopće ne hrani, tako isto oboli i duša kada se hrani hranom koja joj je objavom zabranjena, jer je takva hrana štetna za nju. Na primjer, ako se duša nahrani ogovaranjem ljudi, to je jednako kao da se tijelo nahranilo mesom tijela drugog čovjeka, kako Kur'an kaže: a zar bi nekome od vas bilo drago da jede meso umrlog brata svoga, stoji u Kur'anu, a vama je to odvratno. Ono što je došlo posredstvom objave i proisteklo iz nje, lijek je za čovjekovo srce, ono u njega unosi svježinu, radost i zadovoljstvo. O ljudi, kaže Kur'an, stigla vam je pouka od gospodara vašeg i lijek za vaša srca i uputstvo i milost vjernicima. Svemu što je stvorio Allah uzvišeni, odredio je smisao i svrhu i svemu je odredio cilj prema kojem je upravljen od prvog dana svog stvaranja, koji nastoji dostići na najbrži i najprimjereniji način. U Kur'anu se kaže: gospodar vaš je onaj koji je svemu onom što je stvorio dao ono što mu je potrebno, zatim ga nadahnuo kako da se time koristi. Uzmimo za primjer zrno pšenice. Od prvog dana od kad se stavi u zemljinu utrobu, ono stremi putu usavršavanja
iznikne kao zelena biljka, raste dok se ne stvore od nje klasovi čiji svici nose mnogo zrnevlja pšenice. A pšenično zrno snabdjeveno je i opremljeno potrebnim sredstvima kojim se koristi uzimajući elemente koji su mu neophodni, a koje crpi na putu svog sazrijevanja i usavršavanja. Znajte, sve što vidimo u svemiru podčinjava se ovom načelu. Nemamo nikakva dokaza da je čovjek izuzetak od toga na svom prirodnom putu do svog cilja i on je snabdjeven sredstvima koja su neophodna za dosezanje tog cilja. Čovjekov život na ovome svijetu je zadatak, a ne svakodnevno bivanje. Zadatak da se ostvari u onome što ga određuje čovjekom, a ne tek da egzistira poput životinja. Taj zadatak primarno se sastoji u spoznavanju stvoritelja te usklađivanju života prema njegovoj uputi. U mjeri u kojoj to učini čovjek opravdava svrhu svog postojanja i postiže svoju potpunost. On je pozvan da ostvari taj zadatak kako bi mogao obavljati funkciju koju će imati u životu poslije ovoga života, a koja mu nije otkrivena. Kur'an čovjeka naziva insan, razumno biće. Allah je u ljudsku vrstu pohranio ogromne mogućnosti. U čovjeku su potencijalno prisutne brojne sile, pozitivne i negativne, i on svima njima može vladati. U njemu postoji težnja za otkrivanjem novih stvari, u njemu ima milosti, suosjećanja, blagosti i humanosti, ali i bijesa, mržnje, zavisti, grubosti i agresivnosti. Svaka od tih sila ima svoju zadaću i u osnovi je pozitivna ukoliko se ima ispravan odnos prema njoj. Neke od njih čovjek je dužan njegovati i razvijati, druge je dužan obuzdavati, kontrolirati ih ili potiskivati, shodno svrsi zbog koje su se našle u njemu. Čovjek je naime jednako sposoban da se vine do velikih duhovnih visina, kao i da padne u veliku nemoralnost i niskost. I na kraju razmislimo i razgovarajmo. Kojim bićima je udahnuta duša? Na koji način je čovjek nadmoćniji, superiorniji od drugih bića? I koje su u konačnici njegove obveze prema uzvišenom Allahu zbog te nadmoći? Kako tjelesna zadovoljstva prividno čovjeka čine sretnim? Zašto često vjerujemo, posebno mladi, da znači biti bogat, biti sretniji? Slažete li se s tim? Jasno nam je kako se tijelo razboli. Svako od nas je nekada vidio bolesnog čovjeka, ali na koji način se duša razboli? Često možemo također vidjeti u raznim reklamama da u zdravom tijelu je i zdrav duh. Slažete li se? Ili treba da ova uzrečica glasi: u zdravom duhu, zdravo tijelo. Ponovimo i zapamtimo. Čovjek je stvorenje duhovnog i tjelesnog karaktera i dužan je voditi brigu o stanju i jednog i drugog. Čovjekov zadatak je da slijedi uputstva svoga gospodara i da sve svoje sposobnosti aktivira i uključi ih u realizaciju tih uputstava. U Kur'anu se rijetko u kojem ajetu govori o ispravnom vjerovanju i imanu, a da se ne govori i o dobrim djelima. To jest, čovjek se poziva da bude aktivan sudionik na pozornici života, da u životnu stvarnost unosi sadržaje koje mu Bog uzvišeni naređuje, a da suzbija sadržaje koje on zabranjuje. Time oplemenjuje ambijent u kojem živi i čini ga sretnim, ugodnim i humanim. I na samom kraju, za one koji žele i više i bolje, pokušajte napisati ili barem razgovarati sa svojim prijateljima o vlastitim porocima, o poroku kojeg ste imali i uspjeli pobijediti, ili o poroku kako ste nekom drugom pomogli
da pobjedi porok. Za razmišljanje. Možda je ovo obilje darovano čovjeku zbog njegove slabosti, a težina tereta koga nosi na svojim plećima, emaneta, povjerenja koga su odbili da ponesu nebesa, zemlja i planine. Čovjek je međutim to ponio na svojim plećima, obvezao se da to sam nosi i pored svoje slabosti, strasti, nagona, težnje, nedostatka znanja, kratkoće života, vremenskih i prostornih prepreka, bez pune spoznaje i sagledavanja onoga izvan ovih prepreka. Kur'anski ajet glasi: mi smo nebesima, zemlji i planinama ponudili emanet, pa su se ustegli i pobojali da ga ponesu, ali ga je preuzeo čovjek, a on je zaista prema sebi nepravedan i lakomislen. Čovjek koji spoznaje Boga Dželešanhu svojim shvatanjem i svojim osjećajem iznalazi put do njegovih zakona, svojim razmišljanjem, shvatanjem, radi sukladno ovom zakonu svojom voljom, trudom, pokorava se Allahu svojevoljno, suprotstavlja se devijaciji i svojim sklonostima, bori se protiv svojih želja i strasti. U svakoj od ovih etapa on je razuman, bira put i zna kuda ga on vodi. To je veliki emanet, povjerenje koji nosi ovo fizički malo stvorenje s neznatnom snagom, slabe moći, ograničenog života, koji se bori sa strastima, stremljenjima, željama i sklonostima. Dragi učenici, nadam se da vam je sadržaj naše današnje lekcije, vrednovanje čovjeka pred Allahom Dželešanuhu, bio zanimljiv i koristan. Do naše sljedeće lekcije, Esselamu alejkum i svako dobro vam želim.